Kod spomen obilježja 36 poginulih imotskih dragovoljaca Domovinskog rata, obilježena je 26. obljetnica oslobođenja Golubovog kamena, koji je postao svojevrstan simbol svih poginulih imočana na južnom bojištu. Pa poruka najmlađima bi bila ova sinošnja pobjeda hrvatske reprezentacije, da se bore za pravu stvar, da se bore za istinu, za ideale, za one koje smo mi se borili i danas još uvijek živimo. Znači, sve ono što smo ugradili i oni koji su najviše dali, to je ljubav. Znači, iz ljubavi prema domovini, prema svom zavičaju je ono što, čega se danas najviše prisjećamo. Komemorativni događaj pratila je Klapa Stina, a polaganjem vijenaca, misom zadušnicom, ali i održanim govorima predstavnika vlasti, prisjetili smo se žrtve dragovoljaca Domovinskog rata. Dakle, evo, danas smo ovdje pored spomenika poginulim imotskim braniteljima koji su svoje živote dali na cijelom južnom bojištu. Simbolično, dakle, današnji datum dan kad je oslobođen Golubov kamen, na kojem je isto tako poginulo nekoliko, između ostalog i nekoliko imotskih branitelja. Brojni branitelji iz Imotske krajine nisu uopće znali i imali bilo kakvu poveznicu sa Dubrovnikom, osim činjenicu da se u Dubrovniku branila Republika Hrvatska. Napustili su svoje domove, napustili su sigurnost svojih obitelji i došli su u nepoznat kraj za većinu od njih. I ovdje su ostavili svoje živote. I na taj način grad Dubrovnik odaje veliko poštovanje Imotskoj krajini i imotskim braniteljima zbog njihove velike žrtve.